Dragi moji gledatelji, u današnjoj emisiji ću vam preporučiti jednu divnu biljku koja se naziva medvjetka, koja ima nevjerojatne blagotvoran utjecaj na naše zdravlje. Specijalno ću vam preporučiti ovu biljku ukoliko imate infekcije mokraćnog sustava. Međutim, ako pratite emisiju do samog kraja, saznaćete velike zdravstvene blagodati pravilnog konzumiranja ove biljke. Znači ću vam recepte za čajeve, preporučene dnevne doze, tinkture, saznaćete sve zdravstvene blagodati i na kraju emisije ću vam dati nus pojave i one situacije kada nikako ne smijete uzimati ovu biljku. Medvjetka ili Alictostaphyst uva ursi u našim je krajevima poznata i pod nazivom medvjeđe grožđe. Što je razumljivo ako se pogleda etimologija latinskog naziva. Arctos medvjed, stafile grozd. Ursus medvjed, uva grožđe. Latinski naziv u stvari implicira postojanje bobičastih plodova po kojima se lako prepoznaje i koji su glavna slastica upravo medvjedima. Prirodno raste u skupinama u gorskim i predplaninskim područjima Južne Europe. U sasvim sjevernim dijelovima Europe, Azije i Afrike raste i na livadama. Životni vijek je više od 100 godina i danas možemo reći da je ova biljka iznimno zaštićena. Dakle, danas je u nazivu praktično diljem svijeta, znači ona svojim krasnim plodovima i rekli smo da su medvjedi ti koji ih redovito konzumiraju. Međutim, ono što je jako bitno za reći, ovu biljku možemo konzumirati na pravilan način. I kako ćete konzumirati ovu vrstu biljke? Čaj priprema se tako da se 3 do 4 grama suhog lista prelije sa 250 ml kipuće vode. Ostaviti stajati 10 do 15 minuta i procijediti. Ta se količina priprema isključivo svježa. 3 puta na dan i pije se između obroka. To znači da dnevna doza lista medvjetke uzeta u obliku čaja iznosi 10 do 12 grama. Sa svakom dozom čaja mora se uzeti pola čajne žlice sode bikarbone, natrijev hidrogen karbonata. Alternativno mogu se uzimati slični preparati koji alkaliziraju mokraću, čine je manje kiselom, poput basen pulvera. Pripravci u obliku kapsula instant čajeva standardizirani su na arbutin. Mora se uzimati količina pripravka koja daje dnevnu dozu od 400 do 800 mg arbutina na dan, raspodijeljeno od 3 do 4 doze. Tinktura u šalicu vode, pomiješati 10 kapi tinkture i piti 1 do 3 puta dnevno. I ovo su 3 verzije kako vi možete konzumirati ovu biljku. Čajevi će biti nekako situacije će ljudi najviše piju, međutim kapsule, tinkture, sve možemo konzumirati. Ključ je dakle uvijek da pronađemo visoko kvalitetne organske proizvode i konzumiramo ih u točnim preporučenim dnevnim dozama. A šta se događa, moji dragi gledatelji, kada konzumirate ovu izvanrednu biljku? Medvjetka ima širok spektar djelovanja. Danas je ova biljka službeno odobrena kao prirodni lijek za suzbijanje urinarnih infekcija. Namijenjena je odraslim ženama koje pate od nekompliciranih i ponavljajućih infekcija mokraćnog sustava. Arbutin u medvjetki ima diuretski učinak potičući povećan protok mokraće. To može pomoći u izlučivanju toksina i tijela i smanjenju zadržavanja vode. Medvjetka sadrži flavonoide i druge antioksidanse koji mogu pomoći u neutralizaciji slobodnih radikala štiteći stanice od oksidativnog stresa. I ovo moja današnja preporuka dakle vezana za sve vas koji kontinuirano imate infekcije mokraćnog sustava i uvijek ih liječite na potpuno pogrešan način i onda kad se zakompliciraju, traju dulje tjedane, dulje mjeseci, vama treba stvarno stručna pomoć. Kao i uvijek, prirodnih lijekova ima puno, kao i za infekcije mokraćnog sustava. Jedna od boljih će biti upravo medvjetka. I ovo je isto preporučeno za sve vas koji imate otekline u vašem tijelu, lakše ćete izbacivati iz organizma i daćete bolju funkciju vaše jetre i vaših bubrega ako pravilno i sigurno konzumirate medvjetku. Tanini u medvjetki prinose njezinim astrigenim svojstvima, koje mogu pomoći u toniranju i zateziranju tkiva, što može biti korisno kod proljeva. Spojevi, poput arbutina i hidrokonina, u medvjetki mogu inhibirati rast određenih bakterija, što pridonosi njezinim antibakterijskim učincima. Mješavina uve ursi, paprene metvice i hmelja učinkovita je u liječenju noćne inkontinencije. Čajevi od lista medvjetke pomažu u liječenju povećane prostate, proljeva, dijabetesa, vaginalnih infekcija, herpesa i tuberkuloze.
Djeluje ona i za jačanje bubrega, jetre, gušterače, za suzbijanje glavobara, za smirenje, za opuštanje, su zapravo nećete vjerovati. Još jedno dokazane zdravstvene blagodati konzumiranja ove biljke vidit će poboljšavanje funkcioniranja vašeg srca i krvnih žila. Mi danas znamo da je medvjetka ona izvanredna biljka koja prirodno i sigurno kontrolira vas visoki krvni tlak. Sad imate cijeli niz zdravstvenih blagodati kada konzumirate ovu biljku na pravilan način. Mislim da je ovo jedan od onih krasnih informacija koje veliki broj vas nije znao. Međutim, ova naravno biljka nije za svakoga, kao i uvijek treba vam stručna pomoć. Kada nemate stručnu pomoć, barem zapamtite ove potencijalne nuspojave i mjere opreza. Medvjetka, za razliku od drenažnih biljaka koje podmažu radu bubrega poput lista koprive, nije namijenjena uzimanju duljem od 7 do 14 dana, osim iznimno. Apsolutno izbjegavajte opasne savjete koji propisuju uzimanje medvjetke više od mjesec dana. Medvjetka ili djeluje u navedenom roku ili nema učinka. Medvjetka sadrži tujon, spoj koji u visokim dozama može biti toksičan. Prekomjerna konzumacija može izazvati niz nuspojava, uključujući vrtoglavicu, mučninu, povraćanje i probleme sa živčanim sustavom. Konzumacija medvjetke može izazvati probavne poteškoće, uključujući bol u trbuhu i nelagodu. Osobe sklone alergijama mogu doživjeti alergijske reakcije na medvjetku, koje se mogu manifestirati kao osip, svrbež i oticanje, što je jako bitno za reći. Veliki broj vas koji recimo imate teški kronički problema sa probavnim sustavom, imate gastritis, reflux kiseline, SIBO i slične vrste poteškoća, jako morate voditi računa kako uzimate ovu biljku, vjerojatno nećete moći ni uzimati, i specijalno osobe koji uzimaju velike količine kemijskih sintetskih lijekova. Nikako ne smijete uzimati ovu biljku prije savjetovanja sa vašim medicinskim stručnjacima. U najmanju ruku morate shvatiti sve ove zdravstvene blagodati što sam nabrao, pa i za infekcije mokraćnog sustava, i za inkontinenciju, i za visoki krvni tlak, i za jetru, i za bubrege. U velikom broju slučajeva vi uzimate već kemijske sintetske lijekove za to. Vi nikako ne smijete ni slučajno istovremeno uzimati ovu biljku i ove kemijske lijekove, a generalno možda ih uopće ne bi smjeli uzimati. Zato morate voditi računa. U najvećem broju slučajeva vi dolazite u probleme kada neumjereno i bez razmišljanja uzimate specijalno dugi vremenski period ove vrste prirodnih lijekova, pa onda može imati veliki broj nuspojava. Ja bih rekao 99% drugih osoba, kao i uvijek. Evo recimo danas smo govorili o infekciji mokraćnog sustava. Zdrav način života, prirodni lijekovi će vam pomoći da se to riješi jedno trajno i zauvijek. Ne loš način života i kemijski sintetski lijekovi, nego zdrav način života i prirodni lijekovi. Vi kad kombinate uva ursi, kombinirate recimo hmelj, paprenu metvicu, imate puno tih informacija koje sam već na mom kanalu pričao o infekcijama mokraćnog sustava. Kada uspijete to iskombinirati i malo duži vremenski period, često će vaše problemi nestati na potpuno prirodan i siguran način. Moji dragi gledatelji, ako vi imate kakvu informaciju, ako ste vi znali izliječiti infekcije mokraćnog sustava na potpuno prirodan način, molim vas dolje ispod video zapisa pišite, komentirajte. Cijeli svijet gleda ove moje video zapise i čita vaše komentare, pa možda ćete vi nekom drugom pomoći, a što bi bilo jako krasno. Moji dragi gledatelji, evo vam još par informacija o liječenju infekcije mokraćnog sustava. To pogledajte ovom video zapisu pored mene, mislim da će vam biti jako dobra informacija. Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio vašu obitelj, vidimo se drugi puta. Lijepi pozdrav!